Let's go together to the evening mass. We are here at Apparition Hill. And we go. Let's see what's going on the streets here in Medjugorje in the evening. The house of Visca, the seer.
gospodinu s vama, braćo i sestre, danas je spomendan svetog Bonifacija, biskupa i mučenika, koji je bio svjedok Kristov svojim životom i svojom krvi. I nas Isus Krist poziva da mu budemo svjedoci svojim životom danas i ovdje. Bog nas je stvorio dajući nam razum i slobodnu volju, dao nam je savjest da možemo razlikovati dobro i zlo, te nas poziva da snagom njegova duha činimo dobro. Mi ponekada zloupotrebljavamo svoju slobodu, pa umjesto da činimo dobro, činimo zlo. Time iznatražujemo Božju sliku u sebi. Večeras na početku ovoga svijeta misljoga slavlja želimo pred Bogom priznati svoje grijehe i propuste, za njih se kajati i tražiti